Ranije ovog mjeseca iz Zračne luke Dubrovnik stiglo je priopćenje s najavom povećanja prometa na aerodromu. Tekst je potpisao direktor Frano Luetić, a u njemu stoji kako su naročito ponosni jer su sa zrakoplovnom kompanijom Fly Dubai dogovorili da će se i ove godine uspostaviti promet između Dubaija i Dubrovnika. Točno 15 dana kasnije stiže vijest kako je Fly Dubai digao ruke u Dubrovnika. Aviokompanija je otkazala svoje dolaske i navodno ih ne namjerava uspostaviti do kraja ove godine. Razlog epidemiološka situacija je manjak takozvanih transfernih putnika te putnika s Dalekog istoka. Ne očekujemo ove godine značajni broj putnika, recimo Sjedinjenih Država, Južne Amerike ili Kine, Japana, Južne Koreje. I to stvarno ti letovi, a Fly Dubai se oslanju na te putnike, se uglavnom otkazuju ili kanceliraju sasvim. U zračnoj luci danas je ipak bilo nešto gužve. Danas je u zračnu luku Dubrovnik planirano slijetanje 16 zrakoplova, većinom je riječ o međunarodnim linijama te dvije domaće, Zagreb-Dubrovnik. Zamjenik direktora sektora prometa kaže kako je u srpnju zabilježen povećan broj linija i svojevrsna normalizacija zračnog prometa, iako pojedini letovi poput onih prema Italiji i Španjolskoj bilježe jako slabu popunjenost. Brojke su sveukupno daleko ispod ciljanih. U sedmom mjesecu vidimo neki određeni pomak. Vidimo te letove iz Engleske, Francuske koji su gotovo puni, ali dalje smo ostali, jeli, s obzirom na situaciju u svijetu, na nekih 15% do 20% prošlogodišnjeg prometa u sedmom mjesecu. Direktor Zračne luke Dubrovnik Frano Luetić najavljivao je porast naleta od 300% u kolovozu, pa ljetak pa kaže kako su im očekivanja rezervirana jer većina aviokompanija otkazuje tek 2 tjedna prije najavljenog leta, jer se epidemiološka situacija stalno mijenja, stoga je teško prognozirati. Očekujemo jednako tako negdje oko 20%, možda malo više posto prošlogodišnjeg kolovoza. Što Zračnoj luci Dubrovnik je otprilike ono što smo predvidjeli i očekivali kad je pandemija krenula. Dodajmo kako je još jedna negativna posljedica krize koja je zahvatila avioprijevoz, moguće povećanje cijena aviokarata, što je sasvim očekivano s obzirom na sve manju konkurenciju među prijevoznicima, a usto i veće troškove prometovanja.